Sama gužva, mi smo imali fizičke barijere kojima smo odvajali i regulirali protok ljudi pridržavajući se svih mjera, s obzirom da te fizičke barijere nisu pokazale onako rezultate kako smo mi svi očekivali. Uključili smo veći broj ljudi i vjerujemo da će svi naši sugrađani neometano i sigurno moći koristiti naše skijaške staze. Definitivno djelatnici naše ustanove, čime apsolutno pohvaljujem kontinuirani napor i veliki napor koji se uvodi ovdje da se osiguraju sigurni uvjeti. Znači, pojačani broj djelatnika naše ustanove, djelatnici COVID redari, interventna policija i gorska služba spašavanja. Povećali smo broj ljudi i mogu naši građani biti sigurni i koristiti ovo sljeme bez nikakvih problema. Znači, kontrolira se ponašanje na stazi kao i na svakom skijalištu, a samim time i silazak sa žice i ulazak na žicu, i samim time smo sigurni da će biti korištenje kako treba i sigurno za naše građane.